Dario Zurovec, gradonačelnik Svete Nedjelje i saborski zastupnik, donio odluku o napuštanju stranke Fokus. Tvrdi da će stranku napustiti još neki, a mnoge zanima kako će se situacija odraziti na rad gradskog vijeća. Pa što se tiče svih tih vijesti, kao što sam već rekao, i za druge medije i televizije i tiskane medije, neće biti nikakvih tu reperkusija vezano baš i za grad vijeća i funkcioniranje grada općenito. Sve institucije moraju funkcionirati i dalje, grad se mora nastaviti razvijati i to ćemo i dalje raditi, tako da ćemo grad razvijati maksimalno koliko ide i koliko god naravno možemo. Znači, cilj je da uvijek razvoj ide prema naprijed bez obzira na nekakve možda eventualne političke turbulencije. Osnovno namjeravam ići sa nekakvim oštrim rječnicima, vrijeđanjima, kritikama i ne znam više s čime sve ne. Očekujem da će biti isto na moj račun, pa Bože moj, neka onda građani odluče što im je ljepše za prihvatiti. Sljedeće godine lokalni su izbori na kojima će se dosadašnji gradonačelnik predstaviti kao nezavisni kandidat. Pa što se tiče izbora, mogu reći komotno da ću na te izbore ići u neovisnoj priči. Kako će to biti zamišljeno, to ćemo još vidjeti, ali evo, definitivno će biti neovisno i svi ljudi koji su izašli će ići kao dio te neke nove neovisne priče. U vremenu koje dolazi suradnja sa strankom Fokus moguća je iz gledišta Darija Zurovca. Pa što se mene tiče, naravno da je moguće, tu definitivno ja nemam ništa protiv toga. Dapače, tu ima jako puno dobrih ljudi i baš zbog toga što ima tu kvalitetnih članova i dobrih ljudi, ja ne želim tu ići sa nekakvom bijesnom i svađalačkom retorikom, nego isključivo sa suradnjom. Iako Fokus prestaje biti parlamentarna stranka, Dario Zurovec nastavlja svoj rad u Hrvatskom saboru. Politika ostaje isti klub, malo će promijeniti jedno naziv kluba, ali sve ostaje isto. Znam da je tu znam da se tu dosta spinova govori prema van, ali pozicija ostaje ista. Da sam htio nešto drukčije, već sam mogao napraviti, tako da ostaje mi dalje oporbeni zastupnik.